Križanaca, ove sezone. Prvi na 1500 metara. Thank you.
Tu nešto je na vremenu 15-16. Ovo stiže nam Petar Gratović koji će postati vice prvaka mlađim juniorskim Hrvatske. Pozdravljamo njega jednim velikim pljeskom. Na trećem mjestu bronca bi trebala pripati Ognjenu Mergonu iz Križevaca. Pozdravljamo njega i velikim pljeskom. Još jedna medalja za njega ove sezone. Na četvrtom mjestu Emanuel Levačić iz Križevaca. Također vrlo blizu. Cilju se približava i Tim Kaurić iz Velike Gorice, pa pozdravimo njega jednim pljeskom. Kako Tim Kaurić osvojio je peto mjesto, a prvo mjesto u konkurenciji mlađih juniorki osvojit će Kristina Božić iz Avija Karaka HR. Još malo za nju je ostalo. I u cilj će ući s vremenom, neslužbenim vremenom, 18.31 ili 32. Stiže nam još trkač, odnosno trkačica. Čini se kako prema drugom mjestu ide Lucija Bedala iz Dinama Zrinjevca. Ovo je još jedna srebrna medalja za nju. Nakon 3000 medara na stazi, Kira Košević je treća, brončana. Također iz Dinama Zrinjeva, Tanica Šiško iz Avija Karaka HR ulazi kao četvrta plasirana, a kod mlađih juniora Karlo Malošovac iz Atlasa kluba Sljeme. Prva slična utrka kao i Karlovcu prije tjedan dana kada je trčao 20.14. Starije juniorke i seniore i seniorke. Kod starijih juniora na 10 km prijavljeni su Josip Dragun, Atlas klub Martin Dugostelo, Karlo Sušijović, Avio Karte HR, Dorijan Mikulin, Avio Karte HR, Juro Josipović, ali nećemo šuka, dakle i Vedran Muhar iz Atletskog kluba Agra. Kod starijih juniorki prijavljene Nikolina Hrelec iz Agrama, najbrojnija uvjerljena, najbrojnija utrka kod seniora na 10 km. Također prijavljeni su Dino Bošnjak, Velika Gorica, Mladen Buvanko, Donja Štupica, Milorad Rončević, Glina, Prvoj Zebić, Glina.